Na stadionu Poljud započeli su radovi na proširenju kapaciteta i postavljanju zaštitnih mreža između sektora na tribinama. Postavljaju se dodatne sjedalice na montažne tribine koje će se nalaziti na atletskoj stazi bliže travnjaku. Prema službenoj Hajdukovoj stranici, dosad je kapacitet Poljuda bio 33.987 sjedećih mjesta, no u drugoj polusezoni HNL-a on će biti veći, možda čak i dosegnuti brojku od 40.000. Hajduk će uskoro stići i do 40.000 članova, a to je bitno jer po novom pravilu jedino članovi imaju pravo kupnje ulaznica za domaće utakmice. Pitanje za vas glasi, treba li jednom hrvatskom prvoligašu stadion sa 40.000 sjedećih mjesta? Pretplati se za EU Sportskih vijesti i uživaj! Da!